Teatar apsurda, jedini je mogući termin za vjerodostojan opis sastanka predsjedavajućeg predsjedništva BiH Denisa Bečirovića i Kristijana Šmita, ocijenio je zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara Staša Košarac. Košarac je istakao kako kvazi ljevičar trči pod skute fantoma iz OHR-a da bi mu se požalio na, kako je saopštio, antidejtonske i antiustavne aktivnosti rukovodstva Srpske. Imali veće antidejtonske i antiustavne pojave od djelovanja nelegitimnog uzurpatora Šmita koji se lažno predstavlja kao visoki predstavnik. Ima li većeg paradoksa od Bećirovićevog zalaganja za suverenitet Bosne i Hercegovine dok istovremeno priziva međunarodni intervencionizam, upitao je košarac. On pita i da li ima većeg podaništva i sluganstvo od činjenice da Bećirović traži rješenja u žalopojkama, fantomskom visokom predstavniku umjesto u dogovoru sa demokratski izabranim predstavnicima konstitucije naroda u Bosni i Hercegovini. Ima li većeg samoponiženja, ali i ni podaštavanja naroda koji te je izabrao od činjenice da suverenost i autentičnost tvoje politike počinje i završava u bijeloj zgradi na adresi Amerika Bluma 1. Od činjenice da svoje političko djelovanje svodiš na vezivanje konja gdje ti Aga kaže, pita Košarac. Nesuvislo je kaže objašnjavati Većiroviću da u deklaraciji usvojenoj na Svesrpskom saboru nema ni jedan element koji bi ugrožio ugrozio mir i stabilnost u BiH, regionu i Europi. Nesuvislo je njemu pričati o tome da ništa sporno nema u činjenici da su kadeti Vojne akademije u Beogradu prodefilovali ulicama Prijedora uoči oči obilježavanja 82 godine od bitke na Kozari. To je praksa koju godinama baštinimo u okviru njegovanja tradicije oslobodilačkih ratova, napisao je Košarac na Instagramu. Iluzorno je očekivati, dodao je Košarac, da Bečirović to može shvatiti, jer mu mržnja prema Srbima i svemu što nosi prefiks srpski to nikada neće dozvoliti. Umjesto da sagleda činjenično stanje i pogleda istini u oči, Košarac je ocijenio da će se Bećirović kao šampion populizma i opštih mjesta naravno odlučiti za nelegitimnog šmita i novu rundu blebetanja i izmišljotina. Kao što rekoh, teatar apsurda. Opravdano se pitam da li je postalo suvišno reagovati na to ili je u Denisovom najboljem interesu utvrđivanje diagnoze i adekvatna terapija. Što se tiče Šmita, nema dileme. Karta za Njemačku u jednom pravcu, zaključio je Košarac. Bečirović se juče u razgovoru sa Šmitom ponovo bavio deklaracijom Svesrpskog sabora navodeći da je njen sadržaj opasan, da ugrožava mir u regiji, međunarodno pravo i osnovne odredbe Dejtonskog mirovnog sporazuma.